dobar dan, dobrodošli u novi podcast. U trenutku kada more postaje prostor geopolitičkog nadmetanja, Hrvatska pokreće projekt vrijedan 30 milijuna eura u području pomorske robotike. S nama je danas profesor Nikola Mišković Sfera, međunarodno prepoznat znanstvenik u području pomorske robotike, idejni začetnik i voditelj Centra izvrsnosti Marble, prvog jednog centra izvrsnosti u Hrvatskoj. Pa Nikola, dobrodošao. Hvala, još bolje vas našao. Što je to Marble u jednoj rečenici? Da uopće približimo ljudima tu ideju Centra izvrsnosti. Centar izvrsnosti Marble je istraživačka organizacija koju je osnovalo Sveučilište u Zagrebu, Fakultet elektrotehnike i računarstva, s ciljem pozicioniranja Hrvatske na globalnu kartu izvrsnosti u području pomorske robotike i tehnologije. Znači nekako vraćamo se na tu scenu kao pomorska sila na svjetsku kartu. Pa rekao bih da pokušavamo dati novi žar starim znanjima koja su od uvijek na ovim područjima postojala. Da, ima ih puno, o tome ćemo zapravo raspravljati danas, tako da jako mi se to sviđa. Inače, da ljudi ne pomisle da nemamo neku tehnologiju s kojom možemo biti svjetska sila u pomorstvu, prisjetio bi se natjecanja koje je bilo prije 1.5 dana, otprilike, ako se ne varam, projektni tim Safera, kojeg se mentorirali zapravo profesor Bogdan i ti. Osvojio je, to moram pročitati, Mohamed bin Zayed International Robotics Challenge u Abu Dhabiju, natjecanje na kojem je trebalo napraviti potpuno autonomno besposadni brod koji bi uzeo teret s drugog broda u suradnji s dronovima. Tako nekako to izgledalo, ako se sjećam. Ono što je bilo važno da iza Ferovog tima je bio tim sa MIT-a, ako se ne varam. Da, naš tim je bio prvi i moram naglasiti da je tim vodila doktorica Barbara Arbanas Ferreira, koja je sada voditeljica istraživanja u Centru izvrsnosti Marble. I prilično je indikativno to da u tom timu koji se stvarno sastojao od doktoranada, diplomanada i mladih istraživača, a profesor Bogdan i ja smo bili mentori tom timu, oni su samostalno od prvog dana pristupili rješavanju tih problema, odnosno razvoju sustava koji može obaviti te zadane zadatke autonomno, tako da smo izuzetno ponosni. Ne samo mi kao mentori, nego FAIR u potpunosti. Ja mislim da i Hrvatska može biti ponosna. Znači zapravo studenti i mladi znanstvenici su sudjelovali u kreiranju rješenja i zapravo odnošenju pobjede. Znači... Apsolutno, da nije bilo njih, ne bi bilo ni pobjede, niti tih inovativnih rješenja. Pa je li to nekakav dokaz da zapravo posjedujemo moderno znanje koje je danas zapravo potrebno u razvoju tog područja? Složio bih se s tobom, da. Uvjeren sam da posjedujemo to znanje, ali to znanje nije nastalo preko noći. To znanje konkretno na FAIR-u, vezano za pomorsku robotiku i povezane tehnologije, se njeguje i raste zadnjih nekoliko desetljeća. Mogu reći da je sve počelo s profesorom Vukićem koji je utemeljio laboratorij za podvodne sustave i tehnologije koji djeluje na FAIR-u i cijelu tu priču sa pomorskom robotikom, a ja sam onda imao čast i zadovoljstvo nastaviti na njegovoj ostavštini razvijati to područje zajedno sa kolegama iz Labosa. Imamo izvrsne ljude, to smo pokazali kroz ovo natjecanje i apsolutno smo spremni preuzeti vodeću ulogu u tom području u svijetu. Kako je to izgledalo na natjecanju? Malo da se vratimo samo na to. Nekakav brod, autonomni brod, nešto se prevozi s jedne strane na drugu, dronovi nešto prenose. Bili su neke videe, sam vidio zapravo na Facebooku, ako se ne varam, neki kratki inserti su bili. Da. Tema natjecanja je bila razviti autonoman sustav koji se sastoji od autonomnog katamarana i letećih dronova koji će detektirati u potpunosti samostalno sumnjivi brod na pučini, doći do broda, identificirati, odnosno potvrditi da se radi o sumnjivom plovilu i preuzeti sumnjivi teret sa tog broda. Da stvar ne bi zvučala ovako jednostavno, sve to je trebalo napraviti bez GPS-a, odnosno GNSS-a, bez globalnog navigacijskog sustava, tako da smo se pouzdali na navigaciju korištenjem nekih nekonvencionalnih metoda, recimo. To su bile kamerice, vjerojatno nekako. To su kamere, lidari, odnosno laserske metode pozicioniranja i slično. Znači zapravo oni na neki način odvojeni su od ostatka svijeta i tamo na licu mjesta moraju shvatiti gdje se i što događa. Tako je. Znači to bi mogli izvesti i na Marsu. Da, super. Mislim, to je realan scenarij. Zapravo događa se nešto, sateliti su nestali, nema GPS-a, mislim kako se zapravo pozicionirati u tom trenutku. A što zapravo znači imati autonoman brod na moru? To je zapravo isto to, na neki način odvojeno od svega, on je sposoban
funkcionirati u svom okruženju bez zapravo nekakvog dobivanja informacija iz daleka. Postoji više kategorija tih autonomnih brodova. Ono čime smo se mi pretežito do sada bavili su autonomna plovila koja stvarno na sebi autonomna besposadna plovila koja na sebi nemaju nikakvu posadu. I tu se redovito radi o brodovima manjih dimenzija. Postoji jedan drugi segment koji se nazivaju besposadni brodovi koji recimo prenose terete i njihova glavna zadaća je bez interakcije s ljudskom posadom ploviti morima. Mi se fokusiramo na ovaj dio gdje uopće posada ni ne postoji na plovilima, iako smo sudjelovali u projektima gdje smo razvijali sustave autonomije i za ova veća plovila. A koliko su to velika plovila ova za koje se razvijaju sustavi autonomije? Pričamo o tankeru ili pričamo o nečem? Pa sve više je tankera koji koriste, ne bih rekao potpuno autonoman rad, ali jako veliku pomoć autonomnih sustava. A rekao bih da je manji rizik testirati te sustave na manjim plovilima iz jasnih razloga. Da, mislim, vidjeli smo prije godinu, 2 dana u Suezu, kad se na licu mjesta testiraju ideje, tako da. Da, vidiš kako su se stvari, nažalost, promijenile u zadnje 2-3 godine, gdje prije nikad nismo ni razmišljali, recimo, o takvim primjenama, a sada su one postale najprepoznatljivije u svijetu. Tu je neizostavna pitanje umjetne inteligencije zapravo na neki način, koja sve više ulazi u pomorstvo. Gdje se zapravo tu nalazi? Znači, ovo su sve sustavi zapravo umjetne inteligencije kad govorimo o autonomnim sustavima. Jesu, kao kod svakog robotskog autonomnog sustava, jednostavno je nemoguće danas odvojiti umjetnu inteligenciju šta god smatrali pod tim. Postoje različiti segmenti gdje se tehnologije umjetne inteligencije mogu primijeniti u takvim autonomnim sustavima. Govorili smo, rekli smo, pomorska robotika. Znači, u nekom smislu s jedne strane robotika dolazi u more, a s druge strane dolazi umjetna inteligencija na neki način u more. Što je nekako veća revolucija po tebi zapravo? Ovako, sigurno je svaka vrsta robotike se značajno razvila zadnjih godina zbog masovne pojave tehnologija koje su temeljene na umjetnoj inteligenciji. I rekao bih da je teško odvojiti bilo koju robotiku danas od umjetne inteligencije, jer robotika kao jedan cjeloviti prikaz, barem u nekom segmentu, će za nešto koristiti tehnologije koje se temelje na umjetnoj inteligenciji. Tako da što je napravilo veći napredak, veći iskorak, rekao bih da je možda veći hype danas umjetna inteligencija, jer robotiku imamo od uvijek, ali realno ono što su tehnologije temeljene na umjetnoj inteligenciji doprinijele robotici je značajno unaprijedilo i cijelo to područje. Pa da, nekako kad si rekao robotiku imamo od uvijek, mislim, taj je osjećaj da zapravo na neki način upravljamo nečim sa strane, nešto se tu kao događa, i rekao si sam, na Feru je Labos nastao prije više od 30 godina profesora Vukića, vjerojatno, koji je krenuo nekako u tom smjeru. Umjetna inteligencija, nešto što je hype zadnjih par godina. Ali ok, ali to dvoje sad kad se spoji, zapravo možemo očekivati jedan strelovit napredak? Apsolutno. On se već i događa. Umjetnu inteligenciju koristimo u različitim segmentima, samo ovisno o tome koja je konkretna primjena te robotike, recimo, koju razvijamo. A na natjecanju gdje je tu AI nekako doprinosio tom pozicioniranju, shvaćanju situacije? U situacijskoj svijesti, odnosno u percepciji, gdje bih rekao da je na samom početku napravljen najveći pomak. Sve što je vezano uz obradu slike ili obradu signala kojim se može percipirati svijest je danas, rekao bih, najprimjenjenije koristiti tehnologije temeljene na umjetnoj inteligenciji. I to je bio i slučaj i ovdje. Moram tu sad nekako dvije stvari zapravo bih htio pitati. Kad govorimo o umjetnoj inteligenciji, treba nam puno podataka na neki način. To kako vi rješavate te probleme? Sva sreća, postoji sve više podataka koji su karakteristični za pomorsko okruženje, koji su javno dostupni. S vremenom smo i mi prikupili velike baze podataka kojima smo doprinijeli tom globalnom znanju, tako da idemo u dobrom smjeru, rekao bih, što se tiče količine podataka kojima se mogu trenirati mreže. Znači, neki način zapravo i sami kreirate, znači, te baze i time doprinosite ostalima. To je zapravo zanimljivo, jer kad govorimo, ne znam, na primjer, o prepoznavanju znakova u autu na ulici, to je puno jednostavnije zapravo sakupiti podatke i puno više podataka ima. To ovdje riječ o nekim isto rijetkim događajima zapravo, vjerojatno. Istina, puno je veći broj automobila, pristupačniji su većem broju ljudi, tako da se može prikupiti veći broj podataka. To je
To je činjenica. Možda je jedna prepreka i to što sve što je vezano uz more je prilično skupo. Kažu, ako želiš saznati cijenu nečega što se koristi na moru, onda pomnoži sa 2 i dodaj 70%. To će biti ispravna cijena toga. Zbog grubog okruženja u kojem se koristi te tehnologije. Što tek onda kažemo za svemir zapravo? još gore, jel? Da. Jako se može dobro usporediti podvodno okruženje sa svemirskim okruženjem. Oba imaju taj problem da ne postoji GPS, komunikacija je ograničena i nepristupačna ljudima. S time da pod moru kad se spustimo tako 100 metara imamo i pritisak koji je nešto malo kompliciraniji. Koji je kompliciraniji, ali postoji mogućnosti da odeš gore pa da se nešto dobro dogodi. To je istina. U svemiru u koji god smjer odeš, ako nisi to dobro. planirao, ne bi bilo dobro. Jesi pratio ovu situaciju koja je bila sa ovim podmornim praćenjem događanja na Titaniku prije par godina, ako se sjećaš, kad je zapravo implodirala ronilica. Mislim, to okruženje djeluje stvarno iznimno agresivno, jel? Dakle, neusporedivo sa svim ostalima o kojima se zapravo krećemo. Da. Upoznati smo bili sa tom situacijom, jer vlasnik te firme Ocean Gate Stockton Rush je i bio kod nas u Hrvatskoj na jednom našem događanju. Mi smo imali kontakt i znamo i apsolutno su svi bili upoznati s time koji su rizici. Ono što su oni pokušali napraviti, neuspješno rekao bi, je promijeniti način na koji regulativa koči napredak tehnologije. A sada se, nažalost, na loš način pokazalo da očigledno to i ne treba mijenjati. Da, uzeo si mi riječ iz usta, htio sam te pitati zapravo općenito sad o regulativi kad si je sam spomenuo zapravo. Ne može ipak znanstveno istraživanje biti neograničeno, to jest razvoj tehnologije. Ili? Koje je tvoje mišljenje oko toga? Ovako, postoje ograničenja koja su puno rizičnija nego stvari koje nisu u fazi znanstvenog istraživanja. Evo, da to kažemo otprilike. Tako, ne treba se sigurno igrati sa stvarima koje nisu dovoljno istražene. Oni zapravo jesu krenuli u tom smjeru. Način na koji su proizvodili kupolu i sve ostalo sa tim nekim čudnim materijalima koji su bili nekakve mikroporozne, ne znam točno, znam da je to jedna vrlo zanimljiva ideja zapravo. Pa da, zanimljiva ideja, ne bih htio o tome ni previše diskutirati jasno, jer nisam stručan, ali očito je da smjer u kojem su krenuli nije bio, nažalost. Mislim, otvorilo se nekako samo od sebe, pa bilo je zanimljivo, jer gospodin bio u Hrvatskoj, pa zato je to iznimno zanimljivo. Ajmo se vratiti korak natrag, pričali smo o autonomnim vozilima na moru. Autonomni automobili na nekim dijelovima zemaljske kugle voze u principu, recimo u San Francisku ima na različitim mjestima, u Hrvatskoj još uvijek čekamo, ali nekako je to u razvoju, nešto će se dogoditi. A autonomna plovila u nekim komercijalnim putovanjima i slično, to je izvan domašaja zapravo sada. Još uvijek pričamo o industrijskim potrebama zapravo. Jasno. Ne bih rekao da je izvan domašaja. Hrvatska je kao stvorena za povezivanje otoka takvim autonomnim plovilima. Nema svaka država i svaka obala tu priliku. Već nekoliko godina su naši kolege, suradnici u Norveškoj, Danskoj implementirali autonomne trajekte koji stvarno rade u potpunosti autonomno i u nepredvidljivim maglovitim okruženjima koji su česte za to podneblje. Ako oni mogu implementirati takve stvari, siguran sam da ih možemo i mi. Tehnologija je tu, spremni smo, a imamo još to fantastično okruženje koje stvarno ima potrebu za manjim plovilima koje su po mogućnosti autonomna, koje bi povezivale naše otoke. To je fantastično ideja. O tome se zapravo razmišlja. Kad si rekao spremni smo, znači idu neki razgovori u tom smjeru. Ta ideja nije moja i ona postoji već dugi niz godina. Danas je tehnologija spremna za to se može realizirati. Ajmo se izvući iz umjetne inteligencije koja upravlja vozilima. Ono za što ljudi danas koriste umjetnu inteligenciju je da koriste za kreaciju zapravo nečega. Koristili se umjetna inteligencija u procesu dizajna, nekako robota pomorskih stvari. Koristi se i
Evo, konkretno mi smo sada u pripremi jednog projektnog prijedloga gdje zajedno sa kolegama koji su brodograditelji se osmišljava sustav temeljen na umjetnoj inteligenciji koji će pomagati dizajnerima plovila, brodova u ovom slučaju, da na jednostavan način ili brže mogu dolaziti do svojih dizajna. Tako da, sigurno da se koristi. Znači upliv zapravo jednostavno dolazi u sve, nemoguće je to zanemariti. Sve. Prije nekih 30 godina, koju godinu više, zapravo krenuo je internet, jel? I na neki način je osvojio svijet. Dakle, otvorili su se nepregledne mogućnosti razvoja tehnoloških. Jel ti sad ovo izgleda sa pomorskom robotikom i AI-em da se otvara takav prostor i u pomorstvu? Veći? Znaš šta, zanimljivo je da si to rekao, jer znaš ocean je toliko velik, mora su toliko velika da je nevjerojatno da još uvijek nismo puno više iskoristili taj resurs. Što možda i nije loše. Ali kažu da čudno je da se naša zemlja, da se naš planet naziva zemljom kada je više od 70% prekriven morem. Treba bi se zvati ocean. I tu sad dolazimo, kao što je internet nešto što je obuhvatilo svijet, što je postalo sve prisutno, siguran sam da će mora, kojima se i dan danas odvija više od 80% prijevoza, roba, koji pokriva najveću količinu komunikacije internetske na zemlji, da će se još više nastaviti eksploatirati. Da, to kad čovjek krene malo gledati koliko zapravo podataka prelazi preko Atlantika, to su nevjerojatne količine zapravo, uopće nemamo taj osjećaj. Ono što je meni uvijek zanimljivo kod mora, to je, gledam to s banalne strane, dođeš, malo plivaš, voziš se s brodom i to, imaš osjećaj da je sve poznato zapravo, jel da, kako je neistraženo. Onda se, kad vidiš da se spuste par sto metara ispod, da zapravo jako puno toga je nepoznato. Jel? Dakle, more otvara nepregledne mogućnosti i istraživanje i korištenje. Nepojmljivo je koliki mali dio mora i oceana je neistražen. Mi, ljudi, smo fokusirani oko obalnih područja koje predstavljaju nekoliko postotaka cijelih mora u svijetu. Tako da mogućnosti su ogromne, more je nepregledno i puno toga je još ostalo za istražiti. Više od 90% živih vrsta živi u moru. Veliku većinu njih nismo još uvijek otkrili. Tako da... To je drugi podatak koji mi je bio zanimljiv, a to je da svake godine otkrijemo novu količinu živih vrsta. Nekako isto imaš osjećaj da zapravo je to sve poznato. Jel? Kao što vjerojatno svi imaju osjećaj da je u matematici sve poznato ili ne znam u fizici. A zapravo ista je stvar. To je ono što čini cijelu tu priču zanimljivom. Imamo medij na našem planetu koji je toliko neistražen. Čudno je da se ne istražuje jednakom brzinom kao možda svemir ili nešto drugo, ali tu je, ne ide nigdje, čeka svoj trenutak da ga se istraži. Mislim, definitivno je više mora istraženo nego svemira. Ali kako se zove? Da. Slažemo se. Okay. Kad pričamo o hrvatskom pomorstvu, mislim imamo nevjerojatne uspjehe zapravo kroz povijest, od malih brodica, jedrenjaka, pa do izgradnje zapravo velikih mastodonata prije nekakvih 40-50 godina. I sad nastavljamo zapravo u područje pomorske robotike, primjene umjetne inteligencije. Dakle, tradiciju imamo, kroz natjecanje kojim se pričamo vidimo da imamo tehnologiju i da uspijamo zapravo pokazati da imamo i znanje, ali kako to sad sve spojiti da postane nešto funkcionalno? Ovako, to je upravo ono čime se bavi Centar izvrsnosti Marble. Pokušava različite segmente koji postoje uz značajnu pomoć Europske komisije složiti u nešto što će funkcionirati. Imamo izvrsne ljude, najbolje istraživače u tom području. Imamo resurse, odnosno infrastrukturu koja nam je omogućena kroz ovo projektno financiranje. Jedino što sada moramo napraviti je to nekako složiti zajedno i omogućiti i trećem segmentu, a to je industriji, da učinkovito koristi te resurse u potpunosti. Mislim, taj transfer s njime, mislim, oko tog transfera se zadnjih godina jako puno priča, kako zapravo znanstveno istraživanje prebaciti na neki način u industriju. Dakle, to je nekako isto cilj ovoga što si rekao, zapravo Marble, da se stvari lakše transferiraju nekako kroz... Naravno. Iz istraživanja u primjenu. Da, Marble kao RTO ili istraživačko-tehnološka organizacija ima za cilj provoditi istraživanje na nešto višem tehnološkom nivou spremnosti, tako da bi se što lakše moglo prenijeti u industriju.
Tu je glavna razlika od onog istraživanja ili temeljnog istraživanja koji je možda karakteristično više za institute i sveučilišta. Znači, na neki način mi se zapravo bavimo razvojem ideja, proof of concept, što bi se reklo na neki način znanstveni instituti i fakulteti, ovo je korak iznad zapravo, prije skaliranja, ali... Naravno, ali i teško je to Ne, tako naravno, napraviti granicu. presjeci su veliki, tako ne je, postoji. tako Na fakultetima se radi jako primijenjeno istraživanje, na jako visokim TRL-ovima, ali ono što je driver, što je glavni motivator Marbla je ta uska suradnja sa industrijom i razvijati stvari koje imaju direktnu primjenu. Svaki projekt koji se započinje u Centru izvrsnosti Marble mora na kraju imati inovaciju sa opravdanjem u industriji. Gdje smo nekako pozicionirani u svjetskim istraživanjima? Znači, vidjeli smo da neko znanje imamo u smislu pobjeđivanja na natjecanjima, ali ako se dignemo u ovaj niži dio, znači baš u znanstvene istraživanja, gdje smo nekako tu u odnosu na svijet? Rekao bih skromno Reci. Da smo prilično dobro pozicionirani. To se vidi i po publikacijama, po mreži, po našoj prisutnosti u toj istraživačkoj zajednici. I bez te izvrsnosti koja je već na nekoj razini ne bismo mi bili uspješni i u ovom sljedećem koraku koji smo stavili pred nas, a koji je povezan sa Centrom izvrsnosti Marble. A s kim se tu nekako najviše surađuje od nekih stranih sveučilišta? Konkretno u Marblu surađujemo sa NTNU-om iz Norveške, CNR-om iz Italije, ali naša mreža poznanstava je stvarno globalna, tako da mi je teško odvojiti nekog posebno. Da, mislim, sjećam se kad smo pričali pred možda 2 godine, kad sam upozorio na nekakav projekt na Harvardu, koji se bavi istraživanjem jezika kitova. Tako je nekako bilo. Nije bio SETI, nego CETI, jel tako? CETI, da, znam da... Čita se isto, barem su htjeli da se čita isto. Tako je. To je neka kolaboracija u kojoj sudjelujemo? Je. Naš kolega, mi smo kolega koji je dio FER-a s kojim imamo zajednički projekt koji je ERA Chair na FER-u. On sudjeluje u tom projektu SETI koji za cilj ima interpretaciju govora kitova. I to je, ovako zvuči jako pompozno i atraktivno i jest, ali zapravo iza toga se skriva kako možemo nepoznate jezike, kako možemo nepoznate konstrukte dešifrirati opet korištenjem metoda koje su temeljene na strojnom učenju. Jesi gledao film Dolazak ili Arrival? Jesam, da. Zapravo me to podsjetilo na to kad sam prvi put čuo za tu priču, a to je da komuniciramo s nekom vrstom na nečemu što bi mogli zvati jezik. Da. I sad kako zapravo uopće shvatiti o čemu se tu događa? I onda se postavlja pitanje zašto baš na kitovima. Slične stvari i interpretacije se promatraju i na primatima i na možda nekim drugim životinjama koji proizvode glasove, ali su kitovi se smatraju izuzetno inteligentnim životinjama i stvarno ovo ovdje istraživanje je pokazalo da postoje pravilne strukture u njihovom jeziku koje nadgovješćuju da bi tu moglo biti neko prilično interesantno značenje. Znači da oni zapravo prenose informacije svjesno zapravo na neki način. Znamo da prenose informacije. Ne, okej, ali svjesno u nekom smislu. Tako je. Da. A zašto ne dupini? Ja znaš možda. Sad mi je palo na pameti, ali dupini su ih poznati u filmovima ako ništa drugo neko ko komunicira i s kim se ostvaruje nekakav kontakt. Evo ako radi se istraživanje i vezano za glasanje dupina, a ovdje ova jedna specifična vrsta kitova koji se glasaju sa klikovima, onda neću reći da je jednostavnije interpretirati takve zvukove, ali recimo da su karakteristični za istraživanje. Mislim, neko pitanje umjetne inteligencije hoće li nam pomoći dešifrirati takav jezik je zapravo iznimno zanimljivo. Ne znam je li recimo iko koristio da proba dešifrirati hieroglife pa da vidi uopće da li prepoznaje zapravo te nekakve uzorke. Mislim, to smo riješili, taj problem, ali čisto ono da vidimo da li te stvari funkcioniraju. Ne znam, to nije moje područje, ali sam siguran da je to ispravan put u kojem treba ići, treba nastaviti istraživanje. Da. Pa mislim, ako postoji neka pravilnost, zapravo prije će tako otkriti nekakav sustav nego mi. Mislim da je to jasno. Ok, znači imamo znanstvene istraživanja zadnjih 30-40 godina na dosta visokoj razini, ali nekako industrija, barem postoji osjećaj taj da zapravo nije to pratila. Jel?
Znači u nekom smislu ono o čemu se govori zadnjih 20-30 godina o pomorstvu u Hrvatskoj uvijek su jedne te iste priče. Sanacije, štrajkovi, zašto nije bilo tog transfera tehnologije koji bi zapravo kreirao neki novi proizvod, jer ono što je njima svima falilo je zapravo proizvod s kojim bi bili konkurentni zapravo. Je. Brodograđevna industrija je tradicionalno, bez da mislim ništa loše o tome, poprilično inertna, odnosno ne prihvaća najbolje nove tehnologije i razvoj, implementaciju novotarija. Jednostavan razlog tome je što je prevažna. Prevažno je imati pouzdane brodove koji će transportirati sav taj teret po morima. I upravo je možda Hrvatska i upala u tu zamku tradicionalne brodograđevne industrije. U jednom trenutku, to se događalo kasnih 90-ih, ranih 2000-ih godina, su neka brodogradilišta u Hrvatskoj pokušala se prebaciti iz tradicionalne brodogradnje u brodogradnju, u proizvodnju brodova specijalne namjene, ali je možda već bilo prekasno za to. I tako ta situacija, kao što je i prihvaćanje novih tehnologija možda malo sporije, tako je i ovo smanjivanje utjecaja na tržištu dosta dugo trajalo, ali sam uvjeren da je sada Hrvatska i sa postojećim brodogradilištima spremna za prihvat novih tehnologija i stvari se jesu promijenile. Ti sada imaš brodogradilišta u Hrvatskoj s kojima mi imamo zajedničke projekte, s kojima surađujemo i koji su spremni prihvatiti te nove tehnologije, prvenstveno zato jer su shvatili da autonomni brodovi su budućnost i da to jednostavno u tom smjeru treba ići. Sad više niko ne dovodi to u pitanje. A mi smo tu ti technology provideri koji mogu pružiti to znanje. Kad si rekao inertna, zapisao sam si inertna kao brod. I to je zapravo čista metafizika, u nekom smislu. Dakle, brod je inertan, dakle, znaš, tako da... kad je nešto važno i kad radi, onda to ne mijenjaš. Slična je stvar sa građevinom. Imao sam priliku zadnje neko vrijeme se malo baviti tim područjem zbog obnove FER-a. I onda su mi rekli da ni u građevini se ne mijenja puno toga. To su sve metode, tehnologije koje su isprobane, to ne diraš. Ima smisla. Ima smisla, da. Rizici su veliki. Da, mijenjaju se materijali zapravo, ali metode su naravno tu. Mislim, ima to nekog smisla kao ovo što si rekao da su spremne. Brod znamo napraviti, samo treba staviti novu tehnologiju gore nekako na njega. Dakle, u nekom smislu taj neki prelazak, teška industrija je teška riječ, ali iz neke te teške industrije proizvodnje nekakvih velikih brodova u zapravo primjenu visoke tehnologije. Tako je. I mislim da je to jedini put kojim Hrvatska može ići. Ne možemo mi konkurirati velikim igračima u svijetu što se tiče teške industrije, prvenstveno brodogradnje. Ovo je naša prilika. Ako nešto imamo, to su izvrsni ljudi. I trebamo ih iskoristiti maksimalno, a visoke tehnologije ne može biti bez tih izvrsnih ljudi. Tako da to je ono na čemu Hrvatska treba graditi svoju priču i na što se treba fokusirati, ne samo u dijelu pomorske robotike, nego u svim segmentima tehnologije. Neki dan je bio na podcastu Pozdrav svemir gospodin Meštrić, pa smo baš komentirali o svemiru. Postoje zapravo ti ljudi koje se zapravo spominje da su zapravo potrebni da bi se stvar razvijala. I sad si rekao, imamo izvrsne ljude. Da. Imamo, znači otkud ih zapravo crpimo na neki način i gdje ih kreiramo? Crpimo ih iz vlastitih izvora, rekao bih. Mi na FER-u, a i drugi neki tehnički fakulteti imaju tu sreću da ljudi koji su baš navudreni na tu tehnologiju dolaze nama. I onda mi od tih ljudi moramo napraviti nešto da oni budu dovoljno kvalitetni da zadovolje te potrebe u industriji i desetljećima već pokazujemo da smo uspješni u tome. Činjenica je da imamo izvrsne inženjere u različitim područjima, pa tako i elektrotehnici i računarstvu. To je činjenica. Samo moramo naučiti to koristiti.
Samo malo pomaknu zapravo tu nekakvu ideju. Mislim, ono što je pomorstvo iznimno zanimljivo kad pogledaš i sa strane matematike, različite metode su se kreirale, simulacije da to rješavamo. Mislim, u Zagrebu imamo ljude koji su razvijali software za simulacije što se tiče aerodinamike, dinamike, fluide i slično. Znači, na neki način razvijalo se to sve, ali samo ta neka konekcija je možda malo zapravo zafalila. Ali ljude smo zapravo uvijek proizvodili. To je nekako Ljude smo uvijek zaključak. proizvodili i ono što smo naučili da čak i ako ponekad jedna industrijska grana počne nestajati ili slabit, uvijek je dobro imati snažne fakultete koji će sačuvati ta znanja i za vrijeme tog perioda slabljenja, jer doći će kad tad period u kojem će nam trebati ta znanja. Tako da fakulteti, sveučilišta igraju ulogu nekog filtera koji nam omogućuje da prebrodimo taj dio kada pojedini segment industrije. Ne samo da čuva znanja, nego generira i nova znanja. Bez fakulteta, bez FER-a ne bi bilo pomorske robotike u Hrvatskoj, jer ona je nastala na FER-u kao nešto u potpunosti novo. Ovo mi je krasna rečenica, baš na odgovor na pitanje zašto fakulteti zapravo. Zašto postoje? Znači, nije samo da proizvode nove stvari, nego u trenucima kad se nešto dogodi, da smo sposobni prebroditi to, jer mi te stručnjake moramo imati. Ako ništa drugo, čak da ništa ne proizvodimo, u nekom trenutku će država morati nešto kupiti, napraviti natječaj, mislim, ko će ga evaluirati ako nemamo ta znanja. Ovo je najbanalnija razina koju sam rekao, vrlo banalna. Postoje mnogi primjeri, neću sada imenovati specifične, kada u jednom trenutku nešto nije bilo popularno i da pitaš industriju, ona bi rekla kao, pa to nam ne treba uopće, zaboravi na to. Ali su tu fakulteti koji su znali procijeniti da to znanje je potrebno za nešto drugo ili za nešto što će doći u budućnosti. Čuvali su ta znanja, to je naša zadaća, naravno, čuvati ta znanja, i onda u trenutku za nekoliko desetljeća, kad su bila potrebna, postojala su. Jel graditi stvari iz početka je mukotrpno, skupo, gotovo i nemoguće. Dakle, mislim da je više nemoguće, barem za ovako malu sredinu kao što smo mi, pitanje koliko možemo. Dotaknuo si se krasne, isto si rekao prekrasnu rečenicu o tome da ono što industrija misli da u nekom trenutku nije važno. Jer ta se stvar događala zadnjih 15 godina, a to je da na neki način dolaze te ideje, samo praktično, dajte samo da skupe vještine, da mogu sutra početi raditi, da nauče što više tehnologija, i to preko noći padne u vodu. To doslovce preko noći ta ideja nestane, sa dolaskom 2-3 AI alata zapravo stvari se nevjerojatno brzo izgube i ta nekakva ideja temeljnih stvari na kraju preživi. Tako je. I fakulteti moraju surađivati sa industrijom. Apsolutno. To se ne smije dovoditi u pitanje. Ali isto tako moraju znati na ispravan način sačuvati one stvari koje su nužne da bi jedno područje znanosti funkcioniralo u potpunosti. I mislim, predviđati budućnosti što će biti potrebno za 5 godina je zapravo nemoguće. Mislim, da to možemo, ili bi nešto drugo. Ne možeš predviđati budućnost, ali sudjelovanjem u raznim mrežama u kojima sudjelovanjem na konferencijama, publiciranjem i čitanjem znanstvenih radova, vidiš u kojem smjeru svijet ide. I to je ta predikcija koju mi možemo napraviti 5 godina, znaš otprilike šta će se događati. Neko je rekao da je najbolji način za predviđati budućnost tako da je kreiraš. Jel? Dakle, kad sam rekao predviđati teško, mislio sam u tom nekom smislu zapravo to što su trendovi pokazuju danas nešto, to zapravo ništa ne znači, stvari zapravo treba držati malo šire od toga. Jel? Da. Ali recimo da je ta tendencija bila puno prisutnija, na primjer, u računarstvu nego, rekao bih, u elektrotehnici. Elektrotehnika je tu ipak nekako malo robustnija, zapravo, jer se ipak malo sporije mijenja. I opet imaš situaciju brodogradnja, elektrotehnika, računarstvo. Kao najnovija od ovih ovdje grana je najdinamičnija. Najstarija grana je prilično inertna. Tako da to je nešto što jednostavno trebamo prihvatiti i znati kako funkcionirati sa te 3 različite dinamike. Točno. Jer brodogradnja je s nama 1000 godina, elektrotehnika je 100 godina, računarstvo je 30-40. Naravno da je u tom smislu nekako najmanje konzervativno, jel? Dakle, u sačuvanju tih ideja. Spomenuo si malo da ti postojeći divovi se zapravo mogu relativno
prilagoditi na neki način ta brodogradilišta zapravo, ali što se tiče, kakva je situacija što se tiče malih kompanija zapravo u Hrvatskoj? Ono, neke nišne stvari, proizvodnja zapravo nekakvih specijalnih stvari za nekakve velike vanjske igrače, kako tu zapravo stojimo? Jer postoje neke industrije u Hrvatskoj koje su jako razvijene. Tu recimo u svemiru u Hrvatskoj postoji niz malih kompanija koje zapravo rade ozbiljne stvari i za Europsku svemirsku agenciju i za europske velike firme. Sve je više malih i srednjih kompanija koje se bave morem, od proizvodnje brodova, što tradicionalno postoji ovdje, do primjene visokih tehnologija, autonomnih robotskih sustava za mapiranje mora, ili čak razvoj novih tehnologija koje omogućuju korištenje satelitskih podataka za analizu mora ili nekakvih drugih tehnologija. Sve je više toga. Uvjeren sam da će biti još više, jer svi programi koje nam omogućuje europsko financiranje i nacionalno financiranje guraju razvoj u tim nišnim segmentima. I mislim da je to ispravno. U moru smo, sad si spomenuo podaci iz svemira, zapravo taj nekakav dio promatranja zemlje i spajanja sa morem je danas jako aktivan. Što se tu zapravo događa nekako, jel imaš neki insight? Osim GPS-a naravno, jel, dakle, neki standardni stvari. Znači, pojedine istraživačke skupine to nazivaju izvrnutom piramidom, izvrnutom obzervacijskom piramidom, gdje se promatranje na najvišoj skali radi iz svemira, korištenjem satelita, i onda želimo koristiti sve fokusiranije tehnologije, pa sve do autonomnih podvodnih vozila koji istražuju dijelove koji se i ne vide putem satelita. Ta poveznica, obzervacijska piramida između svemira i podmorja je smjer u kojem definitivno treba ići i jedini način na koji možemo učinkovito istraživati mora. I ono što se dogodilo sa projektom Kopernikusa, to je da postoji nevjerojatna količina zapravo podataka koje se sakupljaju. Naravno, 100 metara u dubini mora je nemoguće zapravo snimati satelita, ali zapravo neke površinske stvari, neke malo ispod površinske stvari, zapravo to je mapirano skoro posavršeno. Pa jasno, ali možeš koristiti i satelitske podatke za praćenje, gibanje vodenih masa, koji ti opet koriste za donošenje nekih odluka, planiranje misija kod podvodnih autonomnih vozila i sl. Tako, znaš neke druge stvari koje iz toga proizlaze iz takvih gibanja, tako da zapravo povezuješ iskustveno i nešto što vidiš. Koji je po tebi bio nekakav znak da smo napravili dobar taj nekakav transfer u najnovije tehnologije, da smo preskočili taj korak koji nam je nekako falio možda zadnjih 20 godina? Koji bi mi bio znak da je tranzicija obavljena? Da je tranzicija obavljena. Trenutak u kojem prestanemo o novim tehnologijama pričati da su nove tehnologije, znači da je tranzicija napravljena. Mikrofone ne smatramo novom tehnologijom, iako postoji veliki napredak i u tom području, ali znamo da su oni prihvaćeni, koriste se. Roboti sve više jesu. Ono što mi radimo sa Centrom izvrsnosti Marble je da želimo da pomorska robotika, tehnologije vezane uz to, postanu uobičajena tehnologija koja se koristi. U nekim segmentima se tu uspjelo, u mnogima nije. A ja ću biti zadovoljan kada će sve više istraživača i krajnjih korisnika koristiti pomorske tehnologije. Ali to samo stvar promjene generacija? Ne bih čak... Ili ipak je tu povezano to sa prihvaćanjem? Pa možda, a vjerojatno je povezano, nema direktnog odgovora na to. Stvar je i prihvaćanja novih tehnologija i kultura ljudi, a vjerojatno i generacijska. Ja. Mislim, s tim da danas usvajamo nove tehnologije brže nego ikad zapravo. Jel? Dakle, taj put je eksponencijalno rastu, ali jako brzo ih prihvaćamo. Apsolutno. Ja. Puno brže, čak i u tim tradicionalnim segmentima, tradicionalnim industrijama gdje mladi ribari su skloni prihvatiti nove tehnologije, isto tako poljoprivrednici. Stvari se mijenjaju puno brže i sigurno će to doprinijeti puno boljoj apsorpciji novih tehnologija. Mislim, oni zapravo nekako i korisnost mogu relativno brzo vidjeti. Od sezone do sezone, tako da na neki način lako je testirati, probati, vidjeti. I ne može ih se prevariti. Točno. Ako imaju korist od tehnologije, prihvatit će. I to je ono, da se vratimo na pitanje kada ćemo smatrati da je transfer napravljen, da je prihvaćena. Kada bude prihvaćena.
Da. Vrlo jednostavno. To je kada rješava neki problem koji oni imaju, Tako onda će, je, da. onda će, uvijek Da. je zapravo stvar ista. Kad je krenuo taj Marble, onda se dosta često počelo ponovo po medijima govoriti o Brodarskom institutu. To je, u Zagrebu trenutačno imamo drugu situaciju, to je da se ruši Vjesnikov neboder. I zapravo svi govore sada o Vjesniku kao nečem nevjerojatnom, a 30 godina unutra manje više nije bilo ničega. Jel? Tako je ponovo nekako Brodarski došao nekako u fokus javnosti. Što se zapravo tamo dogodilo? Duboki uzdah. Tamo su se dogodile fantastične stvari. Brodarski institut je jedno krasno mjesto koje je dugi niz godina bilo središte znanja u području brodogradnje i povezanih znanosti. Onda su se stjecajem okolnosti kroz vrijeme događale neki i strukturne promjene. Situacija možda i 90-ih nije bila najpovoljnija za raditi istraživanje ili za nuditi takve tehnologije na tržištu i Brodarski je nažalost slabio svojim kapacitetom. Zadnjih nekoliko godina svjedočimo tome da je Brodarski završio u likvidaciji i tako. I svo ovo vrijeme kada govorimo o Brodarskom, govorim o ljudima koji su bili u Brodarskom, jer to je ono što je najvrijednije u cijeloj priči. Sama građevina u kojoj je bio smješten Brodarski institut, ljudi koji su tamo radili, je još uvijek tamo. Ali nekretnina ti ne treba ako nema ko biti u njoj. Apsolutno. Tako da, evo, mi se nadamo da sa ovim projektom, sa ovim novim idejama, novim tehnologijama, ćemo imati priliku udahnuti novi život dijelu te infrastrukture. Da, mi kad razmišljamo o stvarima, zapravo uvijek razmišljamo o zgradi. A na neki način poanta je iskoristiti staru zgradu, staviti unutra ljude sa znanjem i kupiti najnoviju tehnologiju, a ne obrnuto. Tako je, da. Ne smijemo biti robovi nekretnina i robovi zgrada. Naravno da su nam one nužne, a pogotovo istraživačka infrastruktura, što je bilo nužno za područje brodogradnje, što je i nužno za područje pomorske robotike. Moraš imati laboratorijsku infrastrukturu gdje ćeš raditi eksperimente sa robotima. To je nužno, ali opet bez ljudi ništa to ne bi funkcioniralo. Kad sam bio mali, mama me vodila tamo u dom zdravlja dosta često, nažalost. Onda sam prolazio pored, onda sam jednom pitao, a kaj je ovo? Onda je rekla Brodarski. Zašto je to nekako u sjećanju ljudi i zašto su svi znali zapravo naš priča? Si o nekakvim uspjesima, razvoju, znanju, ali opet baš da ljudi znaju i da danas manje više svi to žele komentirati na internetu, mora biti nešto više. Pa možda je to povezano i s činjenicom da je tako jedno zdanje koje je bila vojna zgrada prije i uvijek je neka mistika bila povezana sa vojskom, da to zdanje se nalazi u centru Sigeta. Ljudi ga vide i ne samo da ga vide, nego vide da je tamo nešto zanimljivo, taj dugački bazen od 300 metara, ta neka ogromna kupola i sve to u prekrasnom arboretumu u Sigetu. Vjerujem da je to ono što prvo privuče ljude, građane, a tek onda sva znanost koja nastaje u takvoj istraživačkoj infrastrukturi. Pa svakako je to lakše za razumjeti. Kad sam prvi put vidio sliku iz zraka, to je stvarno bazen, kako si rekao, od 300 metara. To je nevjerojatno velika građevina. Da. I ona je okrugli zapravo odmah pored. Cijela ta priča s Brodarskim institutom je impresivna, jer kad je izgrađen, on je bio u predgrađu Zagreba. Sada postoje slike gdje je ta jedna impresivna građevina oko koje nema ničega. I onda je grad rastao, nastajao i proširio se i oko Brodarskog instituta. Zaokružio ga. Da. Što je s arboretumom? To već dugo zapravo ne još uvijek je tamo. Aha, okej. Samo sad je divlji, sad je prašuma. Ili... Pa evo, možda se uređuje rjeđe nego što bi trebalo. Sad kad je Ministarstvo znanosti preuzelo upravljanje tim područjem, ja sam uvjeren da će stvari ići u boljem smjeru, ali i u ovom stanju je prilično impresivan. Prekrasivan, pogotovo u ovo doba godine. Da, sad je najljepši zapravo, vjerojatno, to je istina. Da. Mislim, radiš kao znanstvenik u nekom institutu, gledaš van, to je zapravo, nije česta pojava zapravo, jel? Dakle, Pa da, prilično. Zahvalni smo
brodograditeljima i znanstvenicima iz područja, iz vremena kada su ga napravili. Da. Tako. Sa Marvelom se unio taj neki novi pozitivan dašak, što bi se rekao brodarski, ponovo se zapravo o tome govori, ali idemo korak dalje. Sad, više puta smo se dotaknuli toga što je Marvel, u jednoj rečenici sam rekao centar izvrsnosti i to, ali ajmo sad to nekako zaokružiti zapravo. Što je zapravo Marvel? Centar izvrsnosti Marvel je prvenstveno istraživačka organizacija, ili RTO, Research and Technology Organization. Istraživačka organizacija koju je osnovao FAIR u okviru Obzor Europa programa Teaming, kojim Europa potiče razvoj centara izvrsnosti u određenom području. I Europska komisija je prepoznala da pomorska robotika je nešto u čemu je Hrvatska već dovoljno dobra i da ima smisla to područje razvijati u Hrvatskoj. I onda je svoje povjerenje dala FAIR-u sa partnerima da razvije takav jedan centar izvrsnosti. Ono što Marvel ima za cilj, kao što sam već napomenuo, je prikupiti najbolje istraživače, najbolje znanstvenike i inženjere iz područja pomorske robotike, koji će onda kao posljedicu pozicionirati Hrvatsku kao mjesto gdje se dolazi razvijati i gdje se dolazi u svrhu ostvarivanja transfera tehnologija vezanih uz pomorsku robotiku. I to je to ukratko. Da. Centar izvrsnosti, rekao bih da sam za sebe nešto opisuje, dakle... Da, svjesni smo, centar izvrsnosti je mjesto gdje je neka vrsta izvrsnosti. Mi smatramo, ljudi su izvrsnost. I to je ono što želimo ostati. Mjesto koje okuplja i tim izvrsnim ljudima daje priliku da nastave razvijati svoje istraživačke karijere. Ali to zapravo znači, upravo s obzirom da je pokrenut u području pomorske robotike, da je to upravo ono, kao što si rekao, što je prepoznato kao iznimno na visokoj razini razvoja u Hrvatskoj. Tako je. Mislim, nešto što zapravo nitko, ja bih rekao, izvan uskih krugova znanstvenih i sada pomalo tehnoloških ne doživljava na taj način. No? Pa možda ne doživljava, zato je ovo prilično nišni segment gdje imaš robotiku i onda sad u toj robotici još neka pomorska robotika. Ali to je prilično velik segment koji dotiče mnoge gospodarske sektore. Ima primjenu u mnogim gospodarskim sektorima. Mi smo toga svjesni i znamo da je to smjer u kojem treba ići i u kojem možemo doprinijeti. A koje sve različite vrste znanstvenika na neki način centar izvrsnosti skuplja ili će okupljati zapravo? Sad je u procesu je razvoja. U procesu je razvoja, ali mi već sada imamo značajan broj ljudi. Tek je završila prva godina, a u centru radi 26 ljudi, od kojih je nešto više od pola istraživača. I mahom su to istraživači iz područja elektrotehnike i računarstva, jer naravno nekako je najuža i najprirodnija je ta veza s obzirom da je FAIR osnivač. Ali imamo isto tako doktorande iz područja biologije, odnosno akvakulture. Želimo se razvijati maksimalno u području brodogradnje, strojarstva i materijala. To su sve segmenti gdje smatramo i gdje smo si zacrtali da želimo napraviti iskorake. A koji je neki tajming, vremenski okvir unutar kojeg će zapravo stvari se razvijati? Ovaj startup period, kada želimo stvari uspostaviti, traje 6 godina. Naravno da je podijeljen na kraće segmente, ali 6 godina, nakon kojih centar izvrsnosti mora samostalno funkcionirati i samostalno se održavati. Tako da period je beskonačnost. Nakon toga. I siguran sam da ćemo biti uspješni u tome. Zato jer to je novi model u Hrvatskoj, ali nije novi model u svijetu. Postoje istraživačke organizacije u Europi koje su osnovane na sličan način, gdje bi se više sveučilišta ujedinilo, osnovalo istraživačku organizaciju koja onda postane samo održivi, neovisni tehnološki centar. Takav primjer je Ineštek u Portugalu, Sintef u Norveškoj. U Hrvatskoj nemamo tih primjera i to je onaj iskorak koji mi radimo. Želimo pokazati da je to moguće napraviti i da je to ispravan način. A ova dva primjera koje si nabrojao isto su nekako nišno orijentirani,
tematski ili... Ineštek pokriva veliko područje tehnologija, Sintev pokriva tehnologije opet vezane prvenstveno uz brodogradnju i pomorsku robotiku, oni su naši partneri. Znači zapravo pozitivne priče i dobri primjeri postoje na neki način koji se mogu pratiti. Postoje dobri primjeri, mi se nadamo da ćemo biti još uspješniji od tih primjera, ali nam je velika želja takve modele primijeniti u Hrvatskoj. Mislim, modeli koji funkcioniraju, ne vidim razloga zašto ne bi koristili, pa naravno. Apsolutno. Zato sam uvjeren u uspjeh takvog modela i smatram da je to način na koji treba dodatno osnažiti hrvatsku znanost, omogućiti u različitim segmentima da se istraživanje radi i u takvim istraživačkim organizacijama koje nisu konvencionalni znanstveni instituti ili sveučilišta, već istraživačke organizacije druge vrste. Mislim, taj dio nama nekako fali u Hrvatskoj tehnoloških instituta na neki način zapravo. Mislim, nismo ih nikad baš previše ni imali, ali ono malo nešto što je bilo zapravo je relativno nestalo. I sad otvara se veliki prostor zapravo u suradnji kroz europske projekte i kroz ostalo se zapravo takve stvari pokreću. Ja. Ali potrebna je ipak nišna stvar i prepoznatljivost. Treba od nečega početi. Nekoliko puta je FAIR imao inicijative za započeti sličnu priču, ali jednostavno nisu se zvijezde poklopile. U ovom trenutku su se zvijezde poklopile, financiranje je bilo tu, imamo sreću da živimo u trenutku u povijesti kada ima najviše financiranja za znanost i istraživanje i mi smo iskoristili tu priliku u ovoj niši u kojoj vjerujemo da Hrvatska može biti izvrsna, smo pokrenuli tu priču. Ja se nadam da će i u drugim segmentima se slična priča kopirati ili napraviti još neka čak i bolja priča. A koja bi to neka područja bila, jesi malo razmišljao? Da nabaciš ljudima ideju. Ne želim sada tjerat vodu na ničiji mlin, ali si ispomenuo da svemir je nešto u što je Hrvatska odlučila jako puno ulagati. I jako puno se truda i energije ulaže da se promoviraju svemirske tehnologije. I to je sasvim u redu. Meni se sviđa sustav u kojem se država odluči za neke smjerove, ali odluči se temeljem informacija. Se odluči za neke smjerove i onda ih potiče. Evo, tako. Mislim, ne možemo sve. Ne možemo sve. Pomorstvo je naravno nešto što nam je jako blizu i tradicijski, i znanjima, i postojećim nekim infrastrukturom i ljudima, tako da svemir se tu otvara kao novo područje gdje zapravo isto treba transferirati ljude sa postojećim znanjima nekako i gurnuti ih u tom smjeru, tako da to bi bilo izvrsno. Da. Tako je. Rado bih da možemo na razini države identificirati ta područja i u drugim područjima istraživanja i u drugim znanostima. Nama je tehničko područje ono što nam je blisko i poznajemo ga u dubinu. Ali je jako bitno napraviti to mapiranje i sa drugim područjima da vidimo koji su to segmenti u kojima Hrvatska želi biti izvrsna. Ajde stavi se u poziciju ministra znanosti i tehnologije, recimo, u kojim bi nekako smjerovima to još gurao? Koje bi to nekakve bile niše Hrvatske za sljedećih 10 do 15 godina? Rekli smo da je možda teško predviđati, ali recimo neki su, Švicarska je 80-ih rekla, ok, želimo biti top svjetska sila u HPC-u, i oni jesu top svjetska sila u HPC-u, i pored SAD-a i pored, Kine, na primjer. U računalima visokih performansi, samo da kažem. Mislim da je jako jednostavno identificirati ta područja u kojima smo već izvrsni. I treba promatrati cijelu situaciju na način, izvrsni smo, trebamo to gurati dalje. Ne možemo si sada baš priuštiti, kao što si rekao, biti izvrsni u svakom području. Znamo da smo jako dobri, opet se fokusiram na tehničke područje, jako smo dobri u čipovima, u energiji i različitim segmentima energije, u svemiru, u robotici. To su, ispričavam se ako sam zaboravio neko jako bitno područje, naravno umjetna inteligencija, tu smo napravili prilično velike iskorake. Vjerujem da manje grupe pojedinaca mogu identificirati slična ta područja, smjerove u kojima trebamo ići i u drugim znanstvenim područjima. Tako da možemo mi sada brainstormati, fantazirati, gledati, analizirati šta postoji, ali otprilike znamo, treba pogledati samo ko su naši ljudi u Hrvatskoj koji imaju ercove.
sigurno se trebaju poticati ti smjerovi istraživanja. Gledati najuspješnije istraživačke skupine na fakultetima po Hrvatskoj i vrlo lako ćemo identificirati one smjerove koje treba nastavi dalje poticati. Poticati, tako je. Spomenuo si AI zapravo trebamo promatrati kao dio svega. Sumnjam da ćemo razvijati sustave kao takve, velike, ali zapravo to da računarce gurnemo u sve ove smjerove je zapravo nešto što se samo od sebe otvorilo time što je zapravo umjetna inteligencija ušla i polako uzima poslove u računarstvu, zapravo otvara se prostor da ti ljudi sudjeluju u svemu ostalom. Zamisli u kakvom fantastičnom vremenu živimo. Da imaš toliko prilika da sve te stvari možeš raditi, da se u svakom segmentu možeš naći. To je neprocjenjivo. Premalo to cijenimo. Pa mislim da ne razumijemo zapravo trenutak u kojem živimo. Sagledavamo samo negativne posljedice. Tako je bilo evo što se tiče Brodarskog i Marbla. Zapravo se puno više pisalo o Brodarskom i propuštenim prilikama. Propuštene prilike su propuštene i gotovo. Njih više nema. Ali što je zapravo ispred nas? Jel? Što je to zapravo što je ispred nas i što dolazi? Mislim, tu zapravo nekako kaskamo u promociji tih ideja i nekako razvoj otvaranja prostora. Jel? Da. Često žalimo za onim što je bilo i ja to razumijem, ali moramo poštivati stvari koje su bile, cijeniti ih i graditi na njima. Vjerujem da smo iskoristili fantastičnu priliku i sa Marblom, sa ovim teaming projektom, i zvijezde su nam se opet poklopile da tu postoji i ta infrastruktura Brodarskog instituta koju sad imamo priliku dijelom renovirati. To je fantastična priča. Uložimo energiju da razvijemo tu priču do kraja. To je ono što mi radimo. Točno. Rekao si 6 godina, je li to dosta vremena zapravo da se jedna priča razmaše? Pazi, da jedan znanstveni institut nastane, ne baš od nule, ali skoro od nule, da? Vjerujem da je to dosta vremena. Trebamo se odmaknuti od ideje velikih, inertnih, mastodonskih instituta, kojima svaka čast. Mi ovdje razvijamo stvari koje moraju biti dinamične. Ako nema potrebe za njima, nestaće. Doći će potreba za nečim drugim. Ovo je samo početak. Ja iskreno vjerujem u ono što radi Marble i što želimo napraviti u Marble. Takve stvari treba isprobavati u različitim područjima. Neke će preživjeti, neke neće preživjeti. Tako izgledaju moderni tehnički instituti. Nastaju, nestaju. Tako predstavljaju holding pojedinih centara izvrsnosti, grupa istraživača, centara kompetencija, nazovi to kako hoćeš, ali koji su jako dinamični. Jer je cijelo područje predinamično da bismo se mogli zakovati u neke stroge strukture, zavode, laboratorije ili slično. Mislim, i znanost je tako. Ti kad pogledaš, postoje znanstveni časopis stari 150 godina u nekim područjima. Medicina, matematika, recimo, ne znam, fizika i tako dalje. Postoje oni koji su nastali prije 5 godina. Jednostavno, stvari se dinamično mijenjaju i treba se njima prilagođavati. Jel? Dakle, nema više toga, jel, da ćemo sada dugoročno fantastično. Trebamo učiti od tradicionalnih znanosti. Točno. I implementirati nove modele koji će novim znanostima omogućiti da rade nešto drukčije. Nećemo kopirati, radit ćemo novo, ali imajući sva znanja od onoga što je bilo prije. To su modeli koje sam duboko uvjeren da treba nastaviti razvijati. Koja će biti uloga Marble i nekoj obrazovanju novih inženjera? Nastavit će se dalje ta suradnja, zapravo presjek Fair Marble, naravno to ide dalje. Ja. Apsolutno. Jedan od velikih dijelova Marbla je upravo ta istraživačka infrastruktura koja omogućuje studentima na svim razinama obrazovanja da rade fantastične inovativne iskorake u području pomorske robotike. Mi smo sada u završnoj fazi potpisivanja ugovora da budemo nastavna baza Pomorskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Naprimjer, sa FER-om nam je prirodna suradnja, naravno, kao osnivačem. Radimo na tome i da sa drugim srodnim fakultetima sklapamo slične sporazume, da se ta infrastruktura, da njihovi studenti mogu koristiti tu infrastrukturu i opremu. Tako je. Mislim, ako oni neće, zapravo da se postavlja pitanje, naravno. Za kraj, kako bi nekako... Pa stavio sam te u poziciju ministra, prošli smo taj dio, nekako si usmjerio. Nisi rekao da ministar znanosti i tehnologije u Hrvatskoj ne postoji zapravo.
To je sad kod nas sve povezano. Nekad smo to imali, ministar znanosti i tehnologije, ministar obrazovanja, tako je nekako bilo podijeljeno, jel? Da. Ali zanimljivo je da se u znanost i tehnologiju nikad nije više ulagalo u Hrvatskoj, a zapravo znanost, obrazovanje i mladi su sada u jednom ministarstvu. Jesu. Je li nam potrebno nešto tehnološko tog tipa, da se vratimo natrag na sustav koji smo imali? Jel? Fer je imao i ministra znanosti i tehnologije, Branko Jerem je to bio. Potrebno nam je to. U redu. Neko može reći pa inherentno se to nalazi u Ministarstvu znanosti. Neko će sad reći pa inherentno je u Ministarstvu uprave i digitalnih transformacija ili kako se točno zove. Ali potrebno je, jer tehnologije su puno više od znanosti, puno više od same primjene u nekom području. I vjerujem da je to jedan od segmenata u lancu koji nam nedostaje da bismo uspješno ostvarivali i transfer tehnologija i da bismo prepoznali tu vrijednost koja zapravo već postoji u Hrvatskoj u našim sveučilištima. Da, jer mi kao mala zemlja zapravo moramo hvatati korak, jel? I da. Ljudi su najviše što imamo zapravo. Da. I koliko god to možda zvučalo smiješno, šta će jedno ministarstvo pomoći, nečemu, ali ministarstva guraju stvari. Točno. Provode, definiraju politike i osiguravaju da se politike provode. Smatram da nam je to potrebno i u području tehnologije. Apsolutno. Mislim, treba neko zapravo nadgledati sustav i neko koga gurati u nekom smjeru kad se stvari malo zagube. Mislim, to je sasvim normalno. Da nije Kennedy rekao idemo na mjesec, ko zna šta bi bilo. Tako da to je mislim sasvim normalno. Sad smo opet u ministarstvu. Da, nema, to je to. Kako se zove, poznavajući stvari koje si do sada radio, ne sumnjam da će Marble biti uspješan. To je zapravo za očekivati. Od tebe se uvijek očekuje više toga. Hvala ti na tim lijepim riječima. I ovaj pritisak. Nema pritiska. To je cilj koji smo mi sebi zacrtali, koji sam uvjeren da ćemo ostvariti. Izvrsni ljudi koji jesu sada u Marblu i izvrsni ljudi koji postoje na Feru će osigurati ostvarenje tog cilja. Ako neko to može napraviti, to smo mi. I zato sam uvjeren u uspjeh. Tako je. Tko ako ne mi i kada ako ne sad, jel? Da. Nikola, hvala ti što si nam približio zapravo novi svijet pomorske robotike, projekt Marble, to je centar izvrsnosti Marble, i što smo nekako vidjeli kako se nekako to spada u ekosustav Hrvatske i razvoj budućih tehnologija. Tako da. Hvala ti na vremenu. Hvala tebi na pozivu. Vidjet ćemo se zapravo kad Marble još malo zaživi, pa ćemo onda pričati o najnovijim znanstvenim istraživanjima koja se tamo događaju. To mi se čini kao prava stvar. Jel? Nadam se da će to sljedeći put biti ili na infrastrukturi u Brodarskom ili na jednoj od pilot sajtova koje imamo u Rijeci i Šibeniku na moru gdje se provode istraživanja sa pomorskom robotikom. Pa ako mogu birati onda u Šibeniku. Dogovorit ćemo. Samo moramo ovu kutnu garnituru prenijeti tamo, nekako. Ali to je sitnica. Pa razvijali, mislim, profesor Bogdan je razvio ove dronove, valjda će moći prenijeti jedan kauč. Istina, i on je duboko uključen u ovu cijelu priču, tako da mislim da će to preživjeti. Imamo zadatak za njega. Super, hvala ti. Hvala vam što ste nas pratili i vidimo se sljedeći put. Bog, bog.